Ja sam slabovidna osoba, ne vidim da učim Kur'an. Interesuje me da li slušanje Kur'ana preko TV-a, mobitela ja imam nagradu kao i oni koji čitaju Kur'an. Iako nam možete objasniti na koji način mogu da se družim sa Kur'anom. Osoba koja ne vidi čitati Kur'an, svakako ima dvije opcije. Može učiti Kur'an, iako i ne vidi ono što zna na od Kur'ana, može učiti na Kur'an ono što zna, a isto tako posebani i badet slušanje Kur'ana. Tako da kažu islamski učenjaci, slušanje Kur'ana je i badet, ali je na većim stepenu učenje Kur'ana. Pa osobe koji su slabo vidne, znači treba da druži, da se druži sa Kur'anom slušajući Kur'an i da ono što znaju na pamet da uči. Veći je seba učiti Kur'an nego slušati Kur'an. Ali ako osoba ne zna mnogo Kur'ana i samo slušanje Kur'ana je ako Bog da i badet. Šta mogu raditi e, osobe sa slabim vidom kada je u pitanju Kur'an? Mogu slušati Kur'an, mogu učiti Kur'an, mogu razmišljati o Kur'anu, o njegovim značenjima, o njegovim poukama, o njegovim porukama. Sve su to ako Bog da ispravne i potrebne stvari a koje se vezuju za prava Kur'ana kod nas, tako da to što ne vide ne mora značiti da ne moraju hivzati, učiti, razmišljati, slušati, prakticirati, razmišljati, sve su to stvari koje se vezuju za Kur'an. Pa znači rezime je slušati Kur'an je ibadet, veći ibadet je učiti Kur'an, tako da osobe koje imaju problema sa vidom, bolje je da uče Kur'an, bolje je da uče Kur'an, ali znači i da slušaju Kur'an ako Bog da one su u ibadetu.